kako sačuvati 11 najdražih boja koje možemo uzeti sa svakim ritmom MIDI fajlom ili pjesmom. Evo ovdje kad vam je označeno da ste na sekciji gdje su favoriti, gdje sjaji ova lampica pored ovoga imena, onda možete uzeti 11 favorit zvukova. Kako ih ovdje postaviti? Idete na setting, znači zatim idete na menu. Kad dođete na menu, ako niste na tom prozoru, idete na controllers i zadnja opcija piše keyboard set i favorit zvukovi. Znači tu možete obrisati postojeći, a zatim na te tri tačke kliknete i idete u sekciju gdje možete izabrati ili factory sound ili user sound i to isto uradite za svi 11 zvukova i na taj način ćete kad iziđete imati sačuvanih 11 factory zvuk, 11 favorit zvukova na ovim pozicijama kad je uključeno favorit sekcija. Hvala na gledanju ovog videa, lijep pozdrav, Tihomir.